Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat povijesti. Moje ime Svjetlana Vorel, a danas ćemo učiti o razdoblju modernizacije europskih država tijekom druge polovice 18. stoljeća. Naslov današnje lekcije je Prosvjećeni apsolutizam u Europi. Nadam se da ste spremni, da ste pripremili pribor za pisanje, bilježnicu i udžbenik. Tijekom sata, u bilo kojem trenutku možete zaustaviti video lekciju kako bi zapisali ili riješili zadatke. Cilj naše današnje lekcije je uočiti vezu između ideja prosvjetiteljstva i vladavine apsolutističkih vladara koji su provodili reforme u duhu prosvjetiteljstva. Kao rezultat učenja moći ćete objasniti ideološke utjecaje prosvjetiteljstva na politički razvoj u Europi 18. stoljeća, moći ćete usporediti političke odnose u Europi te komentirati reformne promjene prosvjećenog apsolutizma. Sada pažljivo pogledajte prikazane slike na slajdu. Na lijevoj strani možete prepoznati prikaz vladara o kojem ste učili, Louis XIV., kralj koji je apsolutistički vladao u Francuskoj od sredine 17. do početka 18. stoljeća. Uz njega su prikazani europski vladari 18. stoljeća. Što mislite? Zašto je došlo do promjena u prikazu vladara? Kako je na te promjene utjecao pokret o kojem ste učili u prethodnoj temi o prosvjetiteljstvu? O tome istraži tijekom ove video lekcije. Na početku postavit ćemo ključno pitanje. U kojoj su mjeri vladari prosvjećenog apsolutizma ostvarili javnu sreću svojih podanika? Odnosno, jesu li ljudi prosvjećenog apsolutizma osjećali prosvjećenost apsolutističke države u kojoj su živjeli? Na kraju lekcije u bilježnici odgovorite na ovo ključno pitanje u nekoliko rečenica, dajući primjere i argumente za svoje zaključke. Prisjetimo se sada kako su tijekom razdoblja od 16. stoljeća do kraja 18. stoljeća u europskim državama vladari nastojali vladati bez predstavničkih tijela, kao na primjer u Engleskoj gdje su kraljevi Jakob I i Karlo I vladali bez sazivanja parlamenta. Takav pokušaj neograničene kraljeve vlasti u Engleskoj nije uspio, te je sukob engleskog kralja i parlamenta završio uspostavom ustavne monarhije. U Francuskoj kraljeva vlast međutim nije bila ograničena niti pisanim zakonima, niti djelovanjem predstavničkog tijela vlasti, te je u vrijeme vladavine Luja XIV. Kraljevski dvor bio središte i izvor političke vlasti u državi. Međutim, za Luja XVI. Revolucijom će biti srušen apsolutizam. Primjer francuskih vladara slijedili su i brojni drugi europski vladari. Međutim, po imanju vlasti apsolutnih vladara, kako su oni vladari po milosti Božjoj, suprotstavljao se od kraja 17. i tijekom 18. stoljeća intelektualni pokret prosvjetiteljstva. Bio je to pokret koji je najavio moderno doba. Predstavnici prosvjetiteljstva isticali su ideje o širenju znanja i odbijali su poslušnost jednoj nadnaravnoj sili. U plemičkim i građanskim salonima, kao i kavanama, okupljali su se pristalice tih novih prosvjetiteljskih ideja, te su kritizirali stari poredak uređenja država. Iznosili su ideje o demokraciji, ustavnom uređenju države, pravima čovjeka, te države koja bi trebala djelovati za javno dobro. Njihove su se ideje širile i putem tiskanih izdanja poput enciklopedije. Razmisli kako su te ideje mogle utjecati na percepciju vlasti u državama u kojima su vladali apsolutistički vladari. Uz evropske sile, Francusku, Veliku Britaniju i Habsburšku monarhiju, tijekom 18. stoljeća pojavile su se kao nove moćne države Rusija i Pruska. Te su evropske sile međusobno često ratovale oko prevlasti u Europi te oko kolonijalnih posjeda. Na lenti vremena prikazani su najveći evropski ratovi. Rat za Španjolsku baštinu, rat za Habsburšku baštinu i sedmogodišnji rat. Na prikazanoj karti pronađi teritorij Pruskog kraljevstva, kojeg su oko 1740. činile dvije teritorijalno nepovezane jezgre, Brandenburg i Pruska. Pruski vladari ratovima su povezivali i širili teritorij Pruskog kraljevstva. Veliki troškovi tih čestih ratovanja praznili su državne blagajne i povećavali financijski pritisak na podanike.
Vladari su stoga u brojnim evropskim monarhijama pokrenuli reforme kako bi učvrstili apsolutnu vlast vladara i centralističko uređenje, unaprijedili gospodarstvo te potaknuli razvoj građanskog društva. Pod utjecajem prosvjetiteljskih ideja isticali su svoju brigu za podanike i njihovu javnu sreću. Opisana obilježja novog koncepta uređenja države poznata su pod nazivom prosvjećeni apsolutizam, a pojavljuje se u nizu europskih država 18. stoljeća. Među njima se ističu Habsburška monarhija, Pruska, Rusija, Portugal, Danska, Milansko vojvodstvo, Kraljevstvo Sardinije, Toskana. Vladari prosvjećenog apsolutizma stoga su gospodarskim mjerama nastojali oporaviti financijske prilike u državi, pa je tako pruski kralj Friedrich II. Poticao razvoj poljoprivrede projektima unapređenja plodnosti zemlje. Poticao je uzgoj krumpira, propisao je mjere zaštite domaće manufakturne proizvodnje, uveo je obvezno školovanje za dječake. Josip II. Odredbama o selidbi seljaka, mogućnosti kupnje i prodaje zemlje, te izučavanje zanata poboljšao je položaj seljaka. Uveo osim toga reformu oporezivanja plodne zemlje, pa je time narušen privilegij crkve i plemstva o neplaćanju poreza. Josip II. Uveo je i odredbu o vjerskoj toleranciji i ograničavanju svjetovne moći katoličke crkve. Katarina II. Velika zabranila je fizičke kazne u sudskom postupku i poticala je obrazovanje. Drugi su vladari reformirali obrazovanje, nastojeći od crkve preuzeti kontrolu nad obrazovanjem. Sudskim reformama navedeni vladari su nastojali jačati ulogu kraljevskih sudova, ograničivši ovlasti feudalnih i crkvenih sudova. U sudskom postupku isticali su prava optuženika, pa su ukidali mučenje i ograničavali smrtne kazne. Josip II. Je usto donio mjere kojima je država otvaranjem bolnica preuzimala brigu o bolesnim ljudima. Prosvjećeni vladari nastojali su međutim kontrolirati tiskanje knjiga i novina kako bi upravljali javnim mnijenjem. Sada slijedi zadatak za vas. U prikazanu tablicu upiši reforme prosvjećenih vladara. U rješavanju zadatka možeš se koristiti i svojim udžbenikom te tekstom izvora prikazanom na sljedećem slajdu. Pročitaj sada tekst izvora u kojem britanski povjesničar opisuje vladavinu Habsburškog vladara Josipa II. Koji je naslijedio svoju majku Mariju Tereziju. Odgovori zatim u svoju bilježnicu na sljedeća pitanja. Koju je titulu nosio Josip II.? Što misliš, jesu li narodi Habsburške monarhije, kao što su to bili Hrvati, Mađari, Slovaci, Poljaci, Česi, imali pozitivan stav prema ovim reformama Josipa II.? Argumentiraj svoj odgovor. Vratimo se sada na prikaze vladara s početka lekcije i riješi sljedeći zadatak. Usporedi prikaz francuskog kralja Luja XV. S prikazima Habsburškog vladara Josipa II., pruskog vladara Fridrika II. I ruske carice Katarine II. Što je slično, a u čemu se razlikuju njihovi prikazi? Što misliš, zašto je francuski kralj prikazan drugačije od ostalih? Prisjeti se obilježja vlasti francuskog vladara i prosvjećenih vladara. Odgovori i zapiši u svoju bilježnicu. U sljedećem zadatku pažljivo pročitaj izjave koje se pripisuju vladarima, te uz pomoć prikazanih izjava zapiši uz ime navedenih vladara u nekoliko rečenica obilježja političkog uređenja apsolutne monarhije i prosvjećenog apsolutizma. Na kraju današnje teme riješi kviz na prikazanom linku. Nemoj osim toga zaboraviti i odgovoriti na ključno pitanje u svoju bilježnicu. Lijep pozdrav!